Žene žrtve nasilja iz Primorsko-goranske, Ličko-senjske i Sisačko-moslavačke županije kroz sljedećih 15 mjeseci bit će spremne za novi početak. Zajedno sa svojom djecom 60 će žena proći kroz razne radionice psihološkog savjetovanja, obrazovanja, izmjenu kvalifikacija, a sve u cilju konačnog povratka na tržište rada. One su jednom posebnom situaciji koja nije uvijek vidljiva i zato smo ovim projektom nastojali da im pomognemo, jer na taj način ćemo ih ne samo osnažiti u njihovom ponašanju svakodnevnom kao i njihove djece, već da im pomognemo kroz različite edukacije pronaći i svoj put i za zapošljavanje i za prekvalifikaciju i za novi život. Sada cilj da se te žene vrate na tržište rada kroz ovaj projekt, znači i kroz dokvalificiranje, prekvalificiranje, prolazak radionica koje će im omogućiti da se uključe aktivno u traženje posla, izradu životopisa, ojačanje motivacije. Neke od njih će se možda odlučiti na samozapošljavanje, tako da bit ovog projekta je da se te žene deinstitucionaliziraju, znači postanu ponovno jaki pojedinci. S ciljem umrežavanja i međusobne suradnje u Centru tehničke kulture bit će otvoren poslovni klub za žene, koji bi trebao povezati žrtve nasilja s uspješnim članicama zajednice. Mi smo već kontaktirali nekoliko žena preko savjetovališta i skloništa i odaziv je poprilično dobar. Naš zadatak je odabrati 20 žena koje bi bile uključene u ovaj cijeli projekt. Isto tako pozivamo žene sve koje su zainteresirane, koji imaju izraženu motivaciju za uključenje u ovaj projekt, a žrtve su nasilja u obitelji, da nam se jave. Imate kontakt na web stranici Udruge Uzor. Korisnicama koji imaju djecu bit će omogućeno njihovo čuvanje. Projekt je sufinanciran sredstvima Europskog socijalnog fonda. Njegova vrijednost je 250.000 eura.